Ovim je potpisom dogovoren iznos subvencije za oko 15% viši nego prošle godine. Postoje tri privatna vrtića u Dubrovniku, a pohađa ih 124 djece. Jako mi puno znači, mislim, meni bi trebalo treća osoba, jer ja evo, na primjer, sad trčim kuhat, jer ja sam sve u jedno. I meni je ovo super i hvala vam puno. Ja bi se u svakom slučaju zahvalila i gradonačelniku na ovom lijepom govoru i gradu Dubrovniku, stvarno bi istaknula uspješnu suradnju svih ovih godina. Uvjeti ovih subvencija su ti da za uslugu vrtići privatni ne naplaćuju roditeljima veći iznos od 132,72 eura. Na takav način smatramo da je dobro podupirati upravo privatne vrtiće. I ove godine veliki broj djece ostao neupisan u dječje vrtiće. Da situacija nije sjajna, potvrdile su i ravnateljice, koji kažu kako i oni imaju liste čekanja, baš kao i gradski vrtići. 22 na listi, 7 izlazi, 7 ulazi za dogodinu. Jako je veliki interes, veliki broj djece na upisani, neki roditelji čekaju nažalost i godinama, jako fali stručnog kadra, ali to su evo sve problemi koje se svi trudimo rješavati kako možemo i kako dolaze, nadam se, neka bolja vremena. Problem s velikom potražnjom i nedostatkom prostora za smještaj sve djece u vrtiće, to jest jaslice, postoji već neko vrijeme, a iz grada kažu kako su dobili građevinsku dozvolu za vrtić u Mokošici, stoga se nadaju da bi tih novih 16 grupa riješilo bar dio problema. Ipak do realizacije tog projekta još će se pričekati. Dakle, mi sada smo, ja se nadam, u završnoj fazi ugovaranja, odnosno dogovaranja jednog velikog prostora, gdje nam je ključno da ovih 8 grupa koje su sada smještene u centralnoj zgradi vrtića u Mokošici možemo u taj prostor izmjestiti. Dobit ćemo još i neke druge prostore za još neke druge nove grupe i onda možemo ići u rušenje postojećeg objekta i izgradnje nove centralne zgrade. Ističu izgrada kako su problemi odgode, to jest djeca koja su trebala ove godine krenuti u prvi razred, a nisu. Njih je 53. U svakom slučaju rješenje za svu neupisanu djecu za sad nema, samo preostaje nada da će obilasci prostora za nove grupe koje je gradonačelnik najavio uroditi plodom.